struka po vama, zašto se nitko nije javio? Ha, ne znam, teško mi u ovom trenutku reći zašto se nitko nije javio, dakle to je više stvar za državno odvjetništvo, čitavo vrijeme proklamiramo neovisnost državnog odvjetništva, tužiteljstva, dakle to je pitanje za njih, mi smo povećali i plaće ravnatelju USKOK-a i ulažemo u materijalne uvjete, tako da je to više pitanje za glavnu državnu odvjetnicu koju, evo, pretpostavljam u Saboru da je odgovore na ta pitanja. Može li funkcionirati USKOK bez čelnog čovjeka? A može funkcionirati USKOK, čitavo vrijeme funkcionira, dakle imamo osobu koja vodi USKOK zadnjih nekoliko mjeseci. Mi ta osoba se ne želi javiti, a to je pitanje za nju i za glavnu državnu odvjetnicu. Ima li vlada tome neke svoje suodgovornosti za tako stanje da je to mjesto tako neprivlačno? Čujte, mi smo povećali plaću, povećali smo plaću ravnatelju USKOK-a, povećali smo plaću tužiteljima, povećali smo plaće službenicima, osiguravamo materijalno-financijske uvjete, ja ne vidim tu odgovornost, suodgovornost vlade, dakle to je sve stvar ambicije, angažmana ljudi koji rade tamo u USKOK-u. Što vi možete napraviti? Postoji neki prostor za vas da poboljšate uvjete da bi ta očito neugodna situacija bila razriješena? Razgovarat ćemo s glavnom državnom odvjetnicom da vidimo koji su njeni prijedlozi za rješenje ove situacije. A stječe se dojam nakon svega što ste rekli da ste prilično nezadovoljni radom glavne državne odvjetnice i DORH-a? Pa ne bih ja to tako tumačio. Dakle, državno odvjetništvo radi svoj posao, dakle, mi ispunjavamo ono što oni od nas traže, dajemo suglasnosti za radna mjesta i službenika i državnih odvjetnika, tako da evo, ja mogu istaknuti da imamo dobru suradnju.